Jutro su 7 sati, otvoreno je 45 biračkih mjesta za izbore za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kaduša. Ono što mogu reći da su birački proces da je krenuo u jako, bez ikakvih problema. Trenutno se obavlja izborni proces, građani izlaze na birališta, glasaju. Ukupno imamo 210 kandidata koji se bore za 139 mjesta u savjetima mjesnih zajednica. Ono što želim napomenuti da je općinsko vijeće donijelo odluku o provođenju izbora za članove savjeta mjesnih zajednica i da će kandidat koji dobije najveći broj glasova biti predsjednik mjesne zajednice. Večeras u 7 sati se zatvaraju sva biračka mjesta i mi očekujemo već u roku nekih 48 sati da ćemo imati konačne rezultate izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kaduša. U skladu sa odlukom općinskog vijeća, ovim izborima su prethodili kandidacijski zborovi koji su održani u svim naseljenim mjestima i u svim mjesnim zajednicama na području općine Velika Kaduša, gdje su građani izabrali svoje kandidate koji se našli na listi za izbore za članove savjeta mjesnih zajednica u 2017. godini. Krvanić Munir, predsjednik biračkog odbora, grad. Biračko mjesto je otvoreno u 7 sati, izbor protiče bez ikakvih incidenata. Do 10 sati izlaznost je bila nešto oko 7%. Popodne očekujemo izlaznost malo većem broju. Smanka Rajić, predsjednik ovoga biračkog odbora. Otvorili smo jutro su 7 sati. Imamo nekih 1000 članova. Do sada je glasalo preko 40 ljudi. Nikvih incidenata nema. Sve ide u normalnom protoku i tako.